Najviši rang prvenstva u ovoj emisiji otvaramo podatkom da je ovom kolu pao najviše golova u sezoni, odnosno ukupno 29. Nogometaši Medulina loše su se proveli na uvijek neugodnom Bahalinu, domaći Vinodol slavio je pokerom golova. Pravi prvenstveni istarski derbi odigrali su Rovinj i Rudar, palo je 6 golova, a svaka momčad zabila je po 3 i tako upisala 1 bod. Buježi su pak minimalno poraženi na Cresu, presudio im je Dominik Traub za poraz od 1-0. Uljanik je novom pobjedom potvrdio status vodeće ekipe lige, ovog puta pao je klub iz Kreljina s 3-1. Pazinka je sjajnom prezentacijom na svom terenu svladala Crikvenicu s 1-0, gol odluke djeluje Nikola Iveca. Spomenimo i kako je najviše golova pao u Kostreni, susret Pomorca i Halubijana završio je 4-4, a u Senju je također bila golijada, Neha je slavio 3-2 nad Kraljevicom. 100%-ni Uljanik ima 18 bodova na vrhu liste klubova, odnosno 3 boda više od drugoplasiranog Vinodola. Rovinj je remijem u prošlom kolu malo posustao lov na vrh tablice, no i dalje se nalazi na visokom 3. mjestu. Slijede potom Neha i Cres koji su skupili 10 bodova, zatim Halubijan i Pomorac koji imaju 8 bodova, te Napred i Pazinka sa 7 bodova na kontu. Kraljevice na okruglom 10. mjestu sa 6 bodova, baš koliko imaju i Buježi na 11. poziciji. Posljednje 3 momčadi su Medulin, Rudar i Crikvenica. Na vrh liste strijelaca izbio je Matković iz Pomorca koji na kontu ima 6 golova, a u stopu ga prati Buršić iz Vinodola te Dedić iz Halubijana koji su 5 puta tresli protivničke mreže. Slijedi potom skupina od 12 igrača koji su zabili 3 pogotka. Iduće kolo očekuju nas dva istarska derbija, tako će pulski brodograditelji otići u Buje, dok će Medulinci na svom terenu igrati protiv rovinjskih Kanarinaca. Pazinka će nakon pobjede protiv Crikvenice otići na gostovanje u Kreljin, dok će Rudar nakon remija protiv Rovinja ovog vikenda na svom terenu dočekati Neha i Senja. Spomenimo i 3 derbija primorsko-goranskih momčadi, tako će Crikvenica igrati protiv Pomorca iz Kostrene, Cres dolazi u Kraljevicu, dok će drugoplasirani Vinodol igrati protiv Halubijana u Viškovu. Nakon prošlotjedne zaslužene pobjede i zadržavanja 100%-nog učinka u sezoni, Uljanik je ovog vikenda na svom terenu dočekao uvijek neugodni Napred iz Kreljina. Gosti su pak vrlo motivirano ušli u ovaj susret, no domaćin je pokazao taktičku zrelost za ukrotiti sve njihove pokušaje. Počelo je obećavajuće za domaćina, Žgomba je probio desnu stranu, dodao za Radonića, a ovaj proslijedio za kapetana Jokića, kojem udarac brani Herman. A onda se dvoboj potpuno otvorio, savršeno duga lopta za Batelića koji između dva igrača dodaje za Simeunovića koji pak pogađa za 1-0. Na 2-0 je 2 minute kasnije lijepo povećao Pajković, a golu je još jednom kumovala loša reakcija obrane Napreda. Jedini gol na susretu za goste pao je u 18. minuti, Babić je lijepo podvalio loptu za Jakovljevića koji puca, a lopta se nakon udarca odbija od Žikovića za smanjenje rezultatskog minusa. No, Uljanik je potom dodao brzinu više pa pišemo još jedan pogodak. Kristijan Batelić zabio u 20. minuti za pokazat će se konačnih 3-1, nakon odličnog dodavanja Radonića između linije gostujuće obrane. Do kraja poluvremena upisali smo 2 prilike gostiju. Svoju je sreću s 18 metara okušao Jakovljević, lopta odlazi iznad prečke, da bi 10 minuta kasnije njegov kolega iz napada pucao glavom iz neposredne blizine gola, no lak je to plijen za Juraka. Drugi dio utakmice ponudio je tek 2 ozbiljne šanse. Gosti su rezultatski minus mogli smanjiti nakon izvođenja prekida, lopta pogađa mrežu, ali s vanjske strane. A završnu priliku na utakmici upisali smo bijelima nakon lijepo odigrane polu kontre koju na njihovu žalost još jednom odlično zaustavlja Jurak. To je bilo sve od ovog susreta, brodograditelji će nakon pobjede u ovom kolu za vikend snage odmjeriti na gostujućem terenu protiv Buja, dok će Napred gorak kokus poraza pokušati isprati na svom terenu protiv Pazinke. Pazinka je nakon uvodna 3 poraza u sezoni prošlo kolo upisala prvu pobjedu protiv Pomorca na svom stadionu od minimalnih 1-0. Nošeni pozitivnim rezultatom ovog su puta ugostili igrače Crikvenice koji na kontu imaju samo 3 boda i koji bi ruku na srce bili zadovoljni i remijem u ovom dvoboju. No, pazinska plava legija odigrala je fenomenalnu utakmicu i uzela maksimalan broj bodova.
Izvještaj ćemo otvoriti odmah u 8. minuti nakon odigranog duplog pasa sa Ivecom, Rabar puca, Božičković brani prizemni udarac. 8 minuta kasnije, Ivetac je taj koji uputi udarac na prethodno ubacivanje Šaina i spuštanje lopte od strane Funčića. Božičković je još jednom pokazao svoje vratarske sposobnosti u 26. minuti dvoboja kada je pokušaj Prenca obranio pravovremenim postavljanjem. Pazinka je nastavila pritiskati, pa nakon pola sata igre pišemo novu šansu, Tanković oštro ubacuje, a Rojnić zahvaća loptu glavom, ali Božičković ponovno brani. Jedinu šansu gosti su imali nakon kontre koju Fernandez Silva Jefferson umjesto udarcem završava netočnim dodavanjem. No, dobro da ne zna. Plavi su u drugi dio ušli taktički zrelijom igrom, Šugar odlično proigrava Prenca koji jako puca vratar Crikvenice, brani nogom. Pazinka je vrlo blizu gola, bila u 60. minuti, nakon kornera najviše skače Rojnić, puca glavom, a Gostujić Branić s crte odbija loptu koju Rojnić šalje preko gola. I onda ključni trenutak dvoboja u 64. minuti susreta. Šugar upućuje odličan centaršut kojeg Šaina spušta Ivecu, a ovaj minijaturom vara protivničke braniće i prekrasno pogađa za 1-0. Do kraja utakmice upisali smo još jednu veliku šansu domaćina. Prenc gostima oduzima loptu i daje je Maružinu, koji proigrava Milovana. Ovaj vraća loptu u sredinu gdje Maružin puca, ali Gostujić Branić u zadnjem trenutku spašava gol. Pazinka je tako upisala drugu pobjedu u nizu, a šansu za deveti bod u posljednje tri utakmice imat će ovog vikenda protiv Napred iz Kreljina. S druge strane, Crikvenica će novi susret imati na svom terenu protiv Pomorca iz Kostrene. Četvrti rang nogometne lige skupine Rijeka ponudio je 3 pobjede domaćina, 2 remija te 2 pobjede gostiju. Najefikasniji dvoboj kola odigran je u Žminju gdje je domaćin nakon prave golijade stigao do druge pobjede sezone. Briljirao je Marko Lepinjica koji je sa 4 gola potopio Novalju 4:3. Još jedna golijada odigrala se na Olivi, domaća Mladost Svažane remizirala je sa Jakom Lokomotivom 3:3. Derbi kola odigrao se u Funtani gdje je istoimeni domaćin svladao lidera iz Umaga s minimalnih 1:0. Jedini susret bez golova odigrao su Banjolama gdje je gostovao Točac. Od ostalih susreta spomenimo pobjedu Borca iz Bakra protiv Gospića s 2:0, poraz Lovrana od Jakog Omišlja s petardom golova, te pobjedu Drage na gostovanju u Klani završilo je 2:4. Omišalj je pobjedom protiv Lovrana preuzeo lidersku poziciju drugoplasiranog Umaga koji je izgubio na gostovanju u Funtani. Treća je Lokomotiva koja ima 13 bodova, odnosno bod više od Novalje na 4. mjestu, te 2 boda više od Banjola i Funtane koje drže 5. odnosno 6. poziciju. Otočas je skupio 8 bodova, Žminj 7, a Borac 6. 5 bodova na kontu ima Draga, dok su Mladosti iz Svažane, Klana i Gospić upisali 3 boda u dosadašnjem dijelu prvenstva. Posljednja momčad je Lovran sa samo 1 bodom. 2 gola protiv Lovrana donijela su Ahmadu Šarbini ukupno 9 golova na kontu, a slijedi ga Pičuljan iz Lokomotive sa 1 golom manje. Ne zaostaje puno niti Prtenjača iz Omišlja koji je zabio 7 golova, dok je iz Novalje na ovoj tablici i Župan koji ima 6 zabijenih golova u dosadašnjem dijelu prvenstva. Sedmo kolo 4. ranga natjecanja u skupini Rijeka bit će izazovno za istarske predstavnike. Tako će Umag nakon teškog gostovanja u Funtani ovog puta na svom terenu dočekati petoplasirane Banjole. Niti Funtani neće biti lako, odlazi na gostovanje u Rijeku kod Lokomotive, dok će Mladost iz Svažane na dugo putovanje u Novalju. Žminj će na pogon Marka Lepinjice ovog puta pokušati svladati Dragu. Od ostalih dvoboja u susjednoj Županiji susreću se Otočac i Borac, Omišalj i Klana te Gospić i Lovran. Istarski derbi pred više od 1000 gledatelja, što uživo, a što pred malim ekranima, odigran je u sklopu 6. kola 4. ranga natjecanja u skupini Rijeka. Lider iz Umaga stigao je na igralište u Funtanu kod istoimenog domaćina koji je, kako su najavili iz tabora gostiju, u svakoj utakmici na svom terenu izraziti favorit. Ipak i gosti su išli na 3 boda jer znaju o kakvim se kvalitetnim igračima u njihovim redovima radi. Dvoboj je bolje otvorio domaćina samom startu utakmice. Ciglar je gurnuo jednu dubinsku loptu prema Vlizu, koju u nastavku akcije gađa suprotni kut, no mreža se ovog puta ne trese. Selimo na desnu polovicu terena, gosti su priliku za rano šokiranje domaćina imali nekoliko minuta kasnije i slobodnog udarca. Romić je ovdje tražio bliži kut, a nedostajalo je svega metar za ozbiljno ugroziti igrače u crvenim dresovima.
a onda ključni trenutak utakmice i akcija koje se ne bi posramili niti prvoligaški klubovi. Jednu izbačenu loptu u polovicu Umaga uspio je primiriti Terović i odmah je poslati za brzu nogu Vizlu, koji se majstralno oslobađa svojih čuvara i gađa drugi kut za veliko slavlje. Pad koncentracije obrane Fontane uslijedio nekoliko minuta kasnije, a u takvoj situaciji Đuričin nije uspio iskoristiti poklon loptu i matirati Milokanija. Sličnu situaciju vidjeli smo i na drugoj strani. Tomić je odlično centrirao, a odbijanac u mrežu nije uspio pospremiti asistent jedinog gola na utakmici Massimo Terlević. Drugi dio otvaramo zanimljivu situaciju koja bi se mogla koristiti prilikom edukacije linijskih sudaca. Jednu loptu u prostor za napadače Fontane, a stekao se dojam da će loptu uzeti Terović koji je bio u zaleđu, a ne i Vlizlo koji nije bio zbog čega je Fontani uzeta izgledna prilika za gol. Do kraja utakmice upisali smo dvije prilike plavo-crnih. Prvo iz neposredne blizine krilni igrač Umaga Evan Kraljević prebacio loptu preko gola, da bi Romić dalekometnim udarcem lijepo potegnuo Milokanija koji neugodnu loptu ispraća u gol out. To je bilo sve od ovog dvoboja, Umag je tako porazom prepustio lidersku poziciju Omišlju, a u idućem kolu igraju na svom terenu protiv Banjola. S druge strane, Fontana je stigla do treće pobjede, a priliku za nove bodove tražit će ovog vikenda protiv Lokomotive. Poznavateljima nogometa nije iznenađenje sjajan nastup Banjola u ovoj sezoni, a u ovu su utakmicu ušli nakon visoke pobjede protiv Borca na svom terenu. S druge strane, Otočac je pobjedom otvorio prvenstvo i ušao u pozitivan ritam, stoga se s pravom nadao novim bodovima u ovoj utakmici. Dvoboj je bolje otvorio domaćin, jednu opasnu ubacivanje u 16-terac gostiju, lopta je okrznula igrača Banjola, no Krznarić na pravom mjestu i čuva svoju mrežu. Prijete potom gosti, no i Banjola imaju svoga duta na vratima, Rešidović odlično postavljen sprečava gol Lončara sa 16 metara. Drugi dio utakmice ponovno otvaramo pokušajem domaćina, Hrelja je sjajno ubacio, ali Gerlić nije uspio uhvatiti loptu na pravi način. Lijepi pokušaj iz daljine imali su igrači u plavo-crnim dresovima, Hajrlahović je svoju sreću okušao i slobodnog udarca, Krznarić još jednom spreman na takav udarac. Dvojbenu situaciju vidjeli smo u ovoj prilici, Banić je startao prema lopti na kojoj je išao Antanasković, no je li bilo kontakta za penal teško je vidjeti iz ovog kuta. Dvostruku obranu Krznarića opisali smo nakon Bičaka, a potom i iz blizine Bagarića, no niti ovog puta nema gola. Do kraja utakmice upisali smo još i ovu šansu domaće momčadi, sudac je pustio prednost Hajrlahoviću, koji u nastavku vara obranu Otočca, no ne i pogađa gol. Banjole su tako pomalo iznenađujuće ostale bez 3 boda, a priliku za novu pobjedu imat će u idućem kolu protiv Umaga u istarskom derbiju. Otočac je bolje prošao i uzeo bod na gostovanju, pa će iduću utakmicu odigrati na svom terenu protiv Borca iz Bakra. Najviši rang županijskog natjecanja ponudio ljubiteljima nogometa 22 pogotka, odnosno prosjek od 3 gola po susretu. Veliko iznenađenje vidjeli smo na Tivoliju, domaći Veli Vrh pokerom golova svladao je Dajlu. Isti rezultat završio je na umjetnoj travi terena Valbruna, Smoljanci Sloboda pobjedila je tako mladost iz Rovinjskog sela. Istra iz Pule nastavlja s odličnim igrama, ovog puta s minimalnih 1-0 pao je Rabac. Isto vrijedi i za Iskru, koja je ovog puta svladala Montić rezultatom 2-0. Zanimljivu utakmicu gledali smo na Fortinu, Štinjan i Marčana podijelili su bodove uz po 2 gola na svakoj strani. U dvoboju Vodnjana i Potpična, Burul je poništio Mujezinovića za 1-1, dok je momčad Timona Gjumića upisala vrijednu pobjedu protiv favoriziranih Ližnjanaca od 3:2. Istra iz Pule i dalje je prva na tablici prvenstva sa 16 bodova, a slijede potom Štinjan i Iskra sa 13 bodova. Ližnjanci su na četvrtoj poziciji s 12 bodova na kontu, odnosno 2 više od Marčane na 5, Smoljanci Sloboda na 6, te Dajle na 7 poziciji. Vonjan i Mladost imaju 7 bodova, a Veli Vrh, Vrsar i Rabac stigli su do 6 boda. Zadnje dvije momčadi su Potpičan sa 4 boda, te Muntić bez bodova. Trešnjić i dalje drži vrh ove tablice sa 8 golova koje je zabio za svoj klub iz Štinjana, dok 3 gola manje ima Beriša iz Istre i Pule. Saša Urošević iz Ližnjana 5 puta je tresao protivničke mreže, a slijedi potom skupina od 6 igrača koji na kontu imaju 4 gola.
Iduće kolo otvaramo susretom Ližnjana te preporođenog Velog Vrha. Na Dumbrovu dolazi još jedan preporođeni klub, NK Vrsar. Zanimljiv susjedni derbi očekuje nas u Marčani, gdje će snage ukrstiti istoimeni domaćin i gost iz Vodnjana. U Grabrima kod Montića gostuje favorizirani Štinjan, a Istra iz Pule na svom terenu igra protiv Iskre. U Savičenti će nakon vrijedne pobjede protiv Mladosti domaćin Smoljanci Sloboda dočekati Rabac, a Dajla će za kraj najave iduće kola ugostiti momčad Mladost iz Rovinjskog Sela. Fenjeraš iz Montića još uvijek ne zna za bodove, dok je Iskra u ovaj susret ušla nakon pobjede i remija u zadnja dva kola. Upravo zbog toga mnogi su opravdano Iskru proglasili favoritom, a domaći nogometaši tako su prednost pokazali na terenu i slavili s dva gola razlike. Odmah na startu utakmice šansu pišemo crvenima koji su probili lijevi bok Montića, a udarac je potom uputio Čudić kojeg brani Gerlić. No nakon pola sata igre niti solidni Gerlić nije mogao spriječiti gol Lazarića koji je do lopte došao nakon gužve u 16. tercu Montića. Nastavak utakmice težište igre prebacio na lijevu polovicu, a u 59. minuti vidimo šansu Iskre preko zakomaca kojem je lopta prešla preko noge. No Montić nije bio bez šansi, grešku domaće obrane u 65. minuti nije na najbolji način iskoristio Miletić. Iskra je potom opet zaprijetila, a dugo čekanje Imširovića nije se isplatilo, lopta trese mrežu, ali s vanjske strane. Konačni rezultat 2-0 postavio Trumić u 84. minuti susreta i tako svoje momčadi donio nova 3 boda. Iskra je ovom pobjedom zadržala korak za vodećim dvojcem, a hoće li tako biti nakon ovog vikenda vidjet ćemo nakon susreta protiv lidera prvenstva. Montić i dalje čeka na prve bodove u prvenstvu, a prilika za to bit će protiv favoriziranog Štinjana. Na Fortinu su se u sklopu 6. kola najvišeg ranga županjskog natjecanja susreli domaći Štinjan i gosti iz Marčane, koji su prije dvije sezone igrali najniži rang natjecanja, odnosno treću ligu skupine Jug. Ipak, obje momčadi najavile su lov na pobjedu svjesne svojih kvaliteta, a u takvoj situaciji momčadi su bile potpuno ravnopravne i u konačnici podijelile bodove. Najbolji strijelac lige otvorio je susret još jednim golom na svojem kontu, Elvis Trešnjić precizan je bio u 7. minuti za 1-0. Deset minuta kasnije vidimo veliku priliku domaćina nakon okomitog prolaska, a potom i udarca s desne strane 16 terca gostiju i to je bilo sve u prvih 45 minuta. No, zato je puno uzbudljivije bilo drugo poluvrijeme koje otvaramo prečkom Hisa Ramadanija u 52. minuti. Samo minutu kasnije, novi zgoditak na utakmici. Birkić je iskoristio grešku domaćina i zabio prvi gol Marčane na susretu. Igralo se niti dvije minute nastavka, a novu stativu upisali smo Gorgoroviću nakon prizemnog udarca s ruba 16-terca. Hisa Ramadani konačno do gola stiže u 66. minuti susreta savršeno odmjerenim slobodnim udarcem. Tek što su krenuli iz centra, Štinjanci po drugi put vade loptu iz svoje mreže. Prekasan pogodak zabio je Andrija Šnur i tako postavio konačnih 2-2 na ovom susretu. Štinjanci drže drugu poziciju na tablici sa 13 bodova, a slijedi im susret protiv Fenjeraša iz Montića. S druge strane, Marčana će na svom terenu ugostiti susjede iz Vodnjana. Veli Vrh nije najbolje otvorio sezonu u najvišem rangu županijskog prvenstva nakon što je napustio viši rang natjecanja u kojem je nastupao prošle sezone. No, nakon početnih poraza u prošlom su kolu svladali Vrsari tako nagovijestili odlučne buduće rezultate. U goste je ovog puta došla sjajna momča Dajle kojoj očito nije bio dan, a kući otišla s pokerom golova u svojoj mreži. No, gosti su izglednu situaciju imali na samom početku. Igrala se prva minuta kada se u prilici našao Mujanović, Matošević to lako kupi i čuva svoju mrežu. Uslijedio je period mirne igre koji je prekinut golom Noe Parisa u 18. minuti nakon odlično izvedenog kornera na prvu stativu.
10 minuta kasnije, Dajla ponovno u prilici, ovog puta nedostao je ipak malo preciznosti u pokušaju Vedrana Bašića i slobodnog udarca. Dajla još jednom prijeti, Mehmed Mujanović je nakon pola sata igre mogao zatresti mrežu Velovršana, a lopta prolazi pored iskusnog Matoševića, ali ne završava u golu. Drugi dio utakmice otvaramo ovim prizemnim udarcem naranđaste šestice sa 16 metara, no brani takav pokušaj Novaković na vratima Dajle. Matošević je svoju sjajnu vikend prezentaciju nastavio i u 52. minuti, tukao je Malkić, no rezultat se nije promijenio. 10 minuta kasnije vidimo i igranje rukom Gržetića u kaznenom prostoru, kojeg na najbolji način koristi Mihael Maras za 2-0. Isti igrač strijelac je za treći gol veo vrha nakon greške Dajline obrane i poklon lopte za domaću momčad. Konačnih Veli vrh 4, Dajla 0 postavio je Antonio Ruba prekrasnim pogotkom u 68. minuti, koji definitivno ulazi u kategoriju za gol tjedna. Veli vrh je tako stigao do 10. boda, odnosno druge uzastopne pobjede, a hoće li stići do treće saznaćemo u utakmici koja slijedi protiv Ližnjana. S druge strane, Dajla je opisao drugi poraz u sezoni, a priliku za iskupljenje imat će u susretu protiv Mladosti iz Rovinjskog Sela. Maestralni Marko Lepinjica pokerom odveo Žmince do važne pobjede. Tako je glasio naslov na poznatom istarskom portalu, a dodamo li tome činjenicu da su gosti zabili čak 3 gola, onda je jasno kakvoj su utakmici svjedočili brojni gledatelji u Žminju, a domaćin niti u jednom trenutku nije ispustio vodstvo i zasluženo uzeo 3 boda. A mi ćemo izvještaj s ove utakmice odmah otvoriti predivnim golom u 15. minuti slobodnog udarca, koji s pravom ulazi u uži izbor za gol tjedna. Tri minute kasnije, Lepinjica daje još jedan maestralan zgoditak. Primanje, priprema i udarac recepcu za ovaj sjajan pogodak. Prvu ozbiljnu šansu gostiju vidjeli smo nakon pola sata igre. Rončević je mogao smanjiti rezultatski minus, no nedostalo je ipak malo preciznosti. Opravdano poništeni zgoditak Novalje vidjeli smo u 36. minuti. Rončević je ovog puta ipak bio brži od obrambenog igrača i našao se u nedozvoljenoj poziciji. Novalja do pogotka stiže u idućem napadu kada mrežu trese Župan iz okreta nakon nespretne reakcije domaće obrane. Marko Lepinjica još se jednom ukazao i to zgoditkom za hat-trick nakon odlične lopte u prostor za 3-1, s kojim rezultatom se otišao na odmor. Drugi dio bolje otvaraju gosti, kojima odmah nakon 3 minute igre pišemo zgoditak, Jerbić se odlično snašao u skoku i pogodio nakon ubacivanja iz kuta. Nakon ovog gola Žmin se povukao i čekao svoje prilike iz protuudara, a upravo je jedan takav urodio plodom u 78. minuti, kojeg je još jednom realizirao Lepinjica na sveopće oduševljenje na tribinama. Do kraja susreta upisali smo 7. pogodak na susretu, odnosno 3. gostujući preko Ivana Kovačića, koji je u igru ušao u 66. minuti i tako postavio konačnih Žmin 4, Novalja 3. Ovom pobjedom Žmin je došao do 7. prvenstvenog boda, pa će u idućem kolu nove bodove tražiti protiv Drage, dok će Novalja nakon ovog poraza na svom terenu dočekati Fažansku Mladost. Na Maslenici su u sklopu 6. kola prve županijske nogometne lige snage odmjerili domaći Rabac i gosti iz Istre i Stara. Obje ekipe su prije početka utakmice najavljivali 3 boda, a takva su očekivanja ispunili gosti koji su slavili s minimalnih 0-1. Ponajbolji igrač gostiju Adrian Beriša zaprijetio u 11. minuti nakon ubacivanja i udarca glavom, odlično brani Katičić na vratima Rabca. 5 minuta kasnije u šansi je da Silva na dodavanje Dobrića, no veliku obranu pišemo Mahmutoviću. I onda ključni trenutak susreta. U 27. minuti Knapić ruši Berišu za izravan udarac s bijele točke, a Vuković preuzima odgovornost i dovodi svoju momčad u vodstvo.
Do poluvremena je domaća momčad mogla izjednačiti preko Da Silva i slobodnog udarca, Mahmutović još jednom dobro postavljen. Drugi dio Rabac bolji, Istra se brani, a jedinu pravu priliku pisali smo pred kraj susreta preko Šabića koji pogađa prečku. Ovim je gubitkom utakmice Rabac upisao četvrti poraz, a novi susret ga čeka ovog vikenda u derbiju protiv Smoljanci Sloboda. Lider pak nastavlja s dobrim partijama, a iduće kolo donosimo susret protiv još jednog jakog protivnika, Iskre iz Vineža. Vrsar je na svom terenu dočekao favorizirani Ližnjan nakon što su u prošlom kolu upisali poraz protiv Velog Vrha. S druge strane, momčad Zorana Moravca stigla je u punom sastavu u Vrsar po 3 boda, no nešto se ipak pitalo i raspoloženu domaću momčad ekipu Timona Gjumića. Plavo-bijeli gosti su prvi bili u prilici na ovom susretu. Bilobrk Toni iz same blizine zatresao je prečku nakon udarca glavom, a Matirati Filipović iz drugog pokušaja nije uspio niti Edi Ljubas. Penal za Vrsar dosuđen je u 55. minuti nakon prekršaja nad Davide Deklevi, a siguran s bijele točke bio Jugovac za 1-0. Deset minuta kasnije, novi zgoditak na susretu, Josip Pavišić fenomenalno pronalazi put pored živog zida gostiju i vodi svoju momčad na 2 gola razlike. Međutim, Ližnjanci se u igru vraćaju zgoditkom Bilobrka, koji se potpuno sam našao u petercu domaćina. Priliku za potpuni egal imali su gosti nakon ubacivanja Bobića, a loptu nije na najbolji način iskoristio Bilobrk, pa potom i Ljubas. Novi gol na susretu djelo je Ljubomira Simića, koji je u igru ušao 15 minuta ranije, a gol je namjestio, a i proslavio Josip Pavičić u 82. minuti. Do kraja susreta rezultatski minus uspio ublažiti kapetan gostiju Davor Licardo nakon odlične lopte u prostor za konačnih Vrsar 3, Ližnjan 2. Vrsar je tako došao do druge pobjede u prvenstvu, dok je Ližnjan upisao drugi poraz u prvenstvu. U idućem kolu Vrsar putuje na Dumbrovu kod Potpična, dok će Ližnjan na svom terenu ugostiti Veli Vrh. Mladost je na Kumfinu ugostila sa Vicentine, koji su u ovu utakmicu ušli nakon iznenađujućeg poraza u prošlom kolu. Momčad Drage Kolića brzo se stabilizirala i u susret protiv domaćina od starta nametnula svoj ritam i na kraju pokerom golova uzela sva 3 boda. Izvještaj s ove utakmice odmah ćemo otvoriti golom gostiju u 5. minuti dvoboja. Ivan Furlanić odlično je utrčao na prvu stativu i matirao Moskatela na vratima Mladosti. Sa Vicentini su potom odmah zaprijetili i iz daljine, no Moskatelo ne dopušta povećanje vodstva. Nekoliko minuta kasnije, odlično gosti probijaju po lijevom boku i ubacuju loptu koja preskače Moskatela, a napadač Smoljanci Sloboda ne uspijeva zabiti zgoditak. Ali zato je precizniji bio Ivan Banović u 26. minuti prekrasnim dalekomjernim udarcem u sami kut gola. Pogotkom Matije Mišana, koji se potpuno sam našao na rubu peterca domaćina i pogodio za 3-0. Mladostaši su potom sve karte bacili u napad, pa prvu šansu pišemo 10 minuta kasnije, a dojam je da je ipak nedostajalo koncentracije u ovom pokušaju. Mogli su bijelo-plavi zabiti i iz slobodnog udarca, ali lopta prolazi tik uz samu vratnicu. Šansu za smanjenje rezultata imao je Laurent Castrati, koji se sjurio po desnoj strani terena, a odličnu obranu pišemo Tomišiću. Konačnih Mladost 0, Smoljanci Sloboda 4 zabija u 77. minuti Matija Mišan svojim drugim zgoditkom na susretu. Gosti su tako stigli do 10. prvenstvenog boda, a priliku za nastavak pozitivnog niza imaće protiv Rabca na svom terenu. Mladostaši moraju konsolidirati svoje redove i nove bodove tražiti već ovog vikenda protiv Dajle. Drugi rang županijskog nogometa ponudio nam je 4 domaće pobjede, 1 remi te 2 gostujuće pobjede. Buzet je odigrao sjajnu partiju protiv Aldebeka i slavio u Grabrima rezultatom 1:2.
Valmadon i Peroj odigrali su bez pobjednika. Mitja Kanjir doveo domaćina u vodstvo, a onda Nikola Vučetić, prvi strijelac lige, zabija u 86. za konačnih 1-1. Na Fabriki je slavila domaća Vižinada protiv Kaštelir Labinci rezultatom 3-2, dok su Vukovi iz Petrovije poraženi na teškom gostovanju protiv Brtonigle Nova Vas. Ivan Perić i Damir Budak donijeli su Višnjancima 2-0, a za Arne Peruški u 84. je smanjio Dragan Mihalić na konačnih 2-1. Na Brecu, po mnogima veliko iznenađenje, igralište Momjana napokon je bilo poprište minimalne domaće pobjede nad Istrom i Stara. Kanfanarci su pak pobjedili u Svetom Petru u šumi, pao je Puris s rezultatom 1-3. Četiri pobjede, jedan poraz i jedan remi, to je rezime Kanfanara koji je skupio 13 bodova i drži prvo mjesto na tablici prvenstva. No, zato slijede Višnjani i Vižinada koji imaju bod manje, a tu su još i Petrovija i Arne Peruški sa 3 boda manje od lidera prvenstva. Istra i Stara na 6. poziciji sa 9 bodova, dok je Valmadon skupio 8 bodova i nalazi se na mjestu niže. Peroj je na 8. mjestu, Kaštelir Labinci na 9. dok je Puris na okruglom 10. mjestu tablice. Valdebek i Buzet skupili su 6 bodova, a posljednje dvije momčadi sa 5 bodova su Brtonigla Nova Vas i Momjan. Vučetić iz Peroja je i dalje najbolji strijelac lige, a gol protiv Valmadona bio je ukupno 9. u prvenstvu. Slijedi ga Sandi Križman iz Kanfanara sa 7, te potom Pao Ritoša iz Vižinade sa 6 golova. Dodajmo i da je 5 golova zabilo ukupno 7 igrača. Iduće kolo otvaramo zanimljivim susretom između lidera i Valdebeka koji svakako može iznenaditi Kanfanarce. Puris će put Tara kod tamošnje Istre, dok će Fenjeraš Momjan otići na gostovanje kod Arne Peruški. Vukovi iz Petrovije gostit će Višnjan, a u Vižinadu stiže Brtonigla Nova Vas. Devetoplasirani Kaštelir Labinci dolaze na teško gostovanje kod osmoplasiranog Peroja, a najavu iduće kola zaključujemo utakmicom Buzeta i Valmadona. Najbolji otpor do sada Novigradu pružio je Galeb. Senad Kovačević doveo domaćina u Juricanima do 1-0, ali Novigrađani preokreću golovima Uroša Petrovića i Ivana Prpića. Galeb poravnao 5 minuta kasnije preko Sandija Mujkića, a sreću gostima donosi Saša Kapuar s kreća u 6. minuti nadoknade za konačnih 2-3. U Marušićima je Grožnjan Opertalj u svojstvu domaćina poveo 2-0 golovima Mikele Pucera i Elvisa Harbaša, ali do kraja susreta Renzo Đurđević upisuje 2 gola, a Ivan Mijatović hat-trick za konačnih 2-5. Moela je povela u Babićima golom Zahida Livadića, a onda je krenula domaća bura. 3 je pogotka postigao Radin, 2 je dodao Šorgo, te je uz autogol Lalića bilo dovoljno za 6-1. Marko Kozlović postavio je za Moelu konačnih 6-2. Na vrhu tablice nalazi se Novigrad koji je upisao 5 pobjeda u 5 utakmica. Slijede Babići sa 9 bodova, a po 6 imaju Galeb na 3., Marušići na 4., te Livade na 5. mjestu. Moela je upisala samo jednu pobjedu za 3 boda na kontu, a prvi bod u prvenstvu i dalje traži momčad Grožnjan Opertalj. Vrh liste strijelaca preuzela su 2 igrača Novigrada, a to su Kapuar i Prpić sa 6 golova. Slijede potom Mijatović iz Marušići, te Radin iz Babići sa po 5 pogodaka. U idućem nas kolu očekuju 3 utakmice. Lider iz Novigrada tako će igrati protiv Mojele, Babići odlaze na zahtjevno gostovanje protiv Marušići, dok će Fenjeraš snage odmjeriti protiv ekipe Livade. Zbog odgode utakmice Poleta i Barbana, peto kolo, 3. jug, započelo je susretom Plomina i Galižane. 11 hrabri gostiju, predvođeni Samirom Bradarićem, odoljevao je napadima Plominjana 50 minuta. Tada su pokleknuli, a do kraja susreta Donald Mužul upisao je hat-trick, dok se u strijelce upisao i kapetan Nino Fabeta. U popodnevnom terminu Rašani su golovima Miljkovića i Pozderovića pobijedili Šišan, a autogolom Mujkića Cement je slavio kod Manja Dvorci. Stopostotni Cement ima 12 bodova, 3 više od drugoplasirane Raše, te 4 više od 3. plasiranog Poleta. Barban ima 6 bodova uz 2 utakmice manje. Manje dvorci su na 5. mjestu sa 5 bodova, baš koliko ima i 6. plasirani Plomin. Šišan je skupio 2 boda u prvenstvu, a po 1 su upisali Jedinstvo Omladinac i Galižana.
Na vrhu liste strijelaca nalazi se Miljković iz Raše sa 6 golova, a tu su još i Matulja i Mulavdić također iz Raše sa 4 pogotka. Spomenimo i kako su 3 gola zabili Honović iz Poleta, Mužulu iz Plomina te Sejdijaj iz Raše. 6. kolo najnižeg ranga županjskog natjecanja skupine Jug otvaramo dvobojem Šišana i Plomina, odnosno susjednih ekipa na tablici. Barban će snage ukrstiti sa drugoplasiranom Rašom, dok će lider na svom terenu igrati protiv treće plasiranog Poleta. Manje dvorci će igrati protiv Jedinstva Omladinac i tako zaključiti iduće kolo ovog natjecanja.